Pozdravljam sve nazočne, naravno zajednicu ponuditelja koja nam evo isporučuje drugu tranšu, rekao bih, ovih mobilnih termovizija. Oko njih je bitno reći da je to proizvod hrvatske pameti. Dakle, ove tri naše firme, njihovi stručni timovi, su na prijedlog naše granične policije, pozdravljam naravno glavnog ravnatelja, zamjenika načelnika uprave granične policije, načelnicu policijske akademije, koja je postala pravo mjesto za prezentaciju novih vozila za sve žurne službe u Hrvatskoj, dakle i vatrogasce, i Hrvatsku gorsku službu spašavanja, sustav civilne zaštite, ali naravno i policiju. Zbog policije smo danas ovdje, zbog tih dečki koji, kao što vidite, ne samo da rade jedan ozbiljan i zahtjevan posao u zaštiti granica Republike Hrvatske, ujedno i najdulje kopnene vanjske granice Europske unije, već i promišljaju kako unaprijediti taj posao. Rezultat tog promišljanja je ideja, s obzirom na konfiguraciju našeg teritorija, pogotovo u pojedinim pograničnim područjima koja su i najviše izložena izazovu ilegalnih migracija, kako tehniku prilagoditi onome što nam na terenu treba. Znači, s jedne strane mi postavljamo do sada 28, u pripremi 8 novih stacionarnih radarskih sustava. To ćemo vas vrlo brzo pozvati na prezentaciju. Zapravo oni se već postavljaju na punktovima diljem granice. Ali tu su i ove mobilne termovizije koje nam omogućavaju s jedne strane i mobilnost i preciznost rada, jer se mogu u vrlo brzom vremenu prebaciti tamo gdje se očekuje ili gdje ima naznake da bi moglo doći do povećanog kretanja ilegalnih migranata. Ja ću vam na to pitanje odgovoriti ovako. Dakle, hrvatska policija djeluje u zaštiti državne granice u skladu sa nacionalnim, u skladu sa europskim zakonodavstvom. To je polazna točka. S druge strane, mi, pogotovo na granici s Bosnom i Hercegovinom, imamo veliki izazov zbog toga što su u blizini hrvatske granice smješteni, ja ih ne bih nazvao migrantski centri. Ja bih nazvao logističkim centrima koji imaju jedinu svrhu, a to je da osobe koje su tamo ilegalno uđu na teritoriji Republike Hrvatske i Europske unije. Dakle, to su baze koje služe za ilegalni prijelaz. Da bi ti ljudi ilegalno prešli, znači, mi govorimo o kršenju i nacionalnog i međunarodnog prava. Da bi oni u tome uspjeli, oni se oslanjaju na pomoć kriminalnih skupina. I primjerice ove godine je hrvatska policija procesuirala 374 kaznena djela i prekršaja ilegalnog prelaska granice. Što znači 40% više nego što je to bilo prošle godine. Dakle, mi imamo posla sa time da se u blizini Hrvatske rade centri koji nemaju niti jednu drugu svrhu. To nisu centri u kojima ljudi traže međunarodnu pomoć. To nisu centri za osobe koje su došle tu zbog toga što im prijeti neposredna ugroza. To su centri koji imaju samo jednu svrhu, a to je da se iz tih centara uz pomoć ponajviše kriminalnih skupina organizira njihov ilegalni prelazak na teritorij Europske unije.
On je već registriran. Sljedeće godine kad vam budemo novo davali, onda ćete preko mosta. Po Bog da. I punjenjem priklice i svim parametrima, znači ovo služi dečkima koji slažu priklice da je uspješ trud toga puno spura. Znači, ne znam, sad ako želite možemo aktivirati sustav za sira. Znači ovaj... Koji postaje dan. Koji postaje dan, evo vidite. Znači... Koliko na 5 km? Da, da. Poslali, skratili poslali. Je kolega dobro prošao.